Dobrodošli u Opće odgovore. Molimo, pridružite nam se u razgovoru o važnosti Božje vječne riječi vezano za događaje u ovom vremenu i što to znači za vas. A sada vaš voditelj, Jeff Jenkins. Srdačni pozdravi, vrlo smo sretni da smo ponovno s vama. Kao što sam ja rekao u prošlim emisijama, ovo je vjerojatno najzanimljiviji materijal koji ćete slušati. Mi smo zaista vrlo veseli, ne samo zbog Biblije, nego zbog teme o kojoj mi sada govorimo u knjizi početaka, u knjizi postanka, genezi, poglavlje sjemena. Govorimo o prvom grijehu, govorimo o toliko mnogo stvari, o drvetu s kojeg je Adam jeo širom otvorenih očiju da bi ostao sa svojom ženom i drvetu na kojem je kasnije Isus umro. On je postao naš grijeh za nas, ali vidjet ćemo što je bilo to drvo u vrtu Edenskom s kojeg su Adam i Eva jeli, što je uzrokovalo da Adam i Eva shvate da su goli. Zašto su oni, zašto je Eva bila kažnjena u primanju semena i zašto je Adam kažnjen u sijanju semena i toliko mnogo divnih stvari ćemo vidjeti, Bateloni, ako ćeš nastaviti sa prvim grijehom, mi bi to jako puno cijenili. Budući da je postanak Geneza poglavlje sjemena, onda su tu postavljeni temelji za nešto i mi nalazimo da pismo naziva Adama Adamom, ali Isusa Krista naziva posljednjim Adamom, tako mora postojati paralela. Tako ako je Eva bila Adamova prva žena, onda Krist ima ženu, što je prava crkva, jer se ona naziva nevjestom Kristovom. Tako to su te dvije paralele i ono što mi gledamo u postanku, to postavlja temelje za ono što se događa danas. I kad su Adam i Eva pali, i pojednostavljeno, oni su pali od riječi, tražeći znanje izvan riječi, to je bio pad. Ali čin kojeg je uzrokovao pad, taj čin koji je bio uzrokovan je vrlo zanimljiv, zato što ona predstavlja ili je ona je sjena crkve danas, onda što se događa u crkvi? Tako pročitajmo iz 1. Korinčanima 11. poglavlje, u zadnjoj emisiji smo to spomenuli, 2. Korinčanima 11.1. O, kad biste podnijeli nešto malo bezumlja moga, Pavao kaže, da, podnosite me. Ljubomoran sam doista na vas Božijim ljubomorom, ta zaručih vas s jednim mužem kao čistu djevicu, privodoh vas Kristu. I tu ću se zadržati malo na trenutak, zato što ćemo vidjeti da on ovdje uspoređuje Evu i crkvu. Vidjet ćemo to za trenutak, ali dok smo na ovom stihu, želim vas zaručiti s jednim mužem, je li moguće da je Eva imala više nego jednog? I želim vas dati kao čistu djevicu Kristu, je li moguće da Eva nije bila čista djevica kad je došla k Adamu? Ali se bojim da se kao što je zmijac zaveo Evu, drugim riječima za zavesti je prevariti, zaveo Evu svojim lukavstvom, vaše misli ne pokvare i ne odmetnu od iskrenosti prema Kristu. Tako mi možemo biti odvedeni u krivom smjeru u našem umu i ponoviti ono što Pavao kaže o Evi, i mi možemo to naći na mnogo mjesto gdje, na primjer, je hranjenje lažnom doktrinom nazvano preljubom i sve se to odvija u umu primanjem krivog sjemena riječi, ne neophodno sjemena čovjeka. Tako sve zapravo počinje prirodno i ide duhovno, Pavao nam je rekao. 4. stih. Uistinu, ako tko dođe i propovjeda drugog Isusa kojega mi nismo propovjedali, ili ako drugoga duha primite kojeg niste primili, ili drugo evanđelje koje niste prigrlili, takva lijepo podnosite. Što zapravo on kaže? On kaže, ako vi primite drugo evanđelje, drugog Isusa, drugog duha, i vidjet ćemo što to zaista znači, to znači da činite duhovni preljub protiv svog muža Isusa Krista. Naši životi trebaju biti podređeni jednom duhu, svetom duhu. Crkva treba primiti sjeme iz jednog izvora, to je svemogući Bog, a njegovo sjeme je njegova riječ. Tako dok mi gledamo ove paralele sada ovdje sa postankom, mi vidimo jednom kad izopačimo riječ, hibridiziramo riječ i primimo sjeme, osim od onoga od koga smo zaručeni, što je Isus Krist. Isus Krist je muž crkve,
onda postoje drastični rezultati koji slijede i postanak počinje u prirodnoj formi pokazujući nam upravo što je to. I završili smo zadnji program kad je brat Steven Strut koji sjedio ovdje s nama kad nas je uveo u postanak treće poglavlje i razgovarali smo o najlukavijem biću od svih životinja. Jedan od biblijskih rječnika kaže da je lukavstvo mudrost o načinu života. Tako on je bio najlukaviji. Što nam to govori? To nam govori da je on bio najviša forma životinskog života i toliko visoko, neka ovo ne zvuči kao bajka, jer to je bilo stvarno. Bio je toliko visoka forma života da je zapravo mogao govoriti s Adamom i Evom. Ali on je ipak bio životinja. Pismo nam kaže, radi toga on je bio kao ljudsko biće, ali nije imao dušu. Najbliži, znanost to naziva karika koja nedostaje. Oni su svjesni da se nešto dogodilo. Mi ne vjerujemo u evoluciju, ali Bog je stvarao redoslijedom evolucije od najnižeg forma života do najviše što je čovjek. Oni mogu vidjeti taj redoslijed, ali nešto nedostaje, nešto fali. Da, on je proklet iz ovog uspravnog bića koji je on bio, zmijac, u formu koju sada mi poznajemo kao što je guja. Nadam se da ti nisam uzeo neke argumente. Brate Steven, možeš li nastaviti odavdje? Ako se vratimo u postanak treće poglavlje, naići ćemo na koncept, jesti i koncept hrane. I mi znamo da zmija je ponudila Evi nešto i Eva je to uzela i dala svom mužu i on je jeo s njom. I mnogo puta mi stanemo na ovom mjestu, mnogi ljudi stanu i kažu, o dobro, shvatio sam, to je bilo neko voće koje je došlo sa ovog stabla, jer to je slika koju Biblija pokušava prikazati, slika stabla sa plodovima, ali mi mislimo automatski prirodno i mislimo, o to je neka hrana. Ali to je ono što ćemo mi sada pročitati u 6. stihu, ali želim da zapamtite 5. stih prije nego što dođemo do 6. stiha. U 4. stihu je rekao, ne, nećete sigurno umrijeti. On je uvjerio Evu da jesti s ovog stabla nije smrt nego život. 5. stih, nego zna Bog, onog dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Do ove točke oni su znali samo dobro. Sjetite se, kad je Bog završio stvaranje, on je vidio sve što je stvorio i to je bilo jako dobro. A jedino što nije bilo dobro, u drugom poglavlju kaže da nije dobro da čovjek bude sam. Bog je napravio Adamu nevjestu, Evu, i to se slaže sa onim što je brat Loni upravo sad spomenuo, da je Eva simbol crkve. Pogledajmo sad malo to na trenutak. Na Adama je spušten dubok san i Bog je otvorio njegov bok i uzeo sastojke od kojih je on napravio poslije Evu. I to je ono što je Bog napravio na Golgoti. Spustio je san na Krista, posljednjeg Adama, otvorio njegov bok što je prikazao rimski vojnik sa svojim kopljem i voda je izašla iz njegovog boka. Voda, krv i duh, ti sastojci su bili iskorišteni da se napravi nevjesta Kristova koja je bilo tijelo tijela i kosti od kosti Krista, kao što je Eva bila tijelo tijela i kosti od kosti Adama. To je ta usporedba, paralela i bitno je ono što mi čitamo, zato što se to zapravo odnosi na nas, samo u formi sjene, u formi slike, u obliku slike. Sad pogledajte što je on rekao Evi, rekao, upoznat ćete dobro i zlo i oči će vam biti otvorene i mi znamo da je to metafora za razumijevanje. Ja vidim, kad kažete ja vidim, vi mislite ja razumijem. Tako on je rekao, Evi, kad budete jeli od ovog ploda, vaš um će biti otvoren, vaše razumijevanje će se obogatiti na neki način, proširiti i vi ćete razumiti grijeh, vi ćete biti svjesni grijeha. Razmislite, kad bi to bila prirodna hrana, koja je to prirodna hrana koja bi nam otvorila umove i dala da budemo svjesni grijeha? Zapravo nigdje to mi ne vidimo.
osim u doktrini. Ako odemo u Novi Zavjet, Pavao uspoređuje hranu i mlijekom sa doktrinom i on kaže da trebamo biti na tvrdom hrani, ne na mlijeku riječi. Isus je rekao da budemo gladni i žedni pravednosti. Isus je rekao da je on bio izvor žive vode i kruh života. Tako ovaj koncept da je hrana zapravo tumačenje doktrine postoji kroz cijelo pismo, postoji kroz cijeli Novi Zavjet. Tako kad smo u postanku, moramo imati to na umu. Ovo je zapakirana forma. Ovdje to neće biti do detalja izraženo, ali moramo se sjetiti svih drugih stvari koje znamo o pismu. Ne smijemo ovo samo tako čitati površno. Ali u tekstu on kaže, kad budete jeli ovu hranu, i oči će vam se otvoriti i spoznat ćete dobro i zlo. Tako u ovoj hrani postoji nešto što govori da to nije prirodna hrana i u 16. stihu će govoriti o toj hrani. Vidje žena da je stablo dobro za jelo, za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno, ubere ploda njegova i pojede, dade svom mužu koji bijaše s njom, pa je i on jeo. I evo, ovo je zanimljiv koncept sada. Zmijac govori Evi da će ovo biti dobro za jelo, za oči, za mamljivo, za mudrost, poželjno. I ona ubere ploda njegova i pojede, dade i svom mužu, pa je i on jeo. Tako, zajednička poveznica u ovoj priči je Eva. Zmijac je dao nešto Evi i Adam je uzeo nešto od Eve. Eva je ta zajednička poveznica. Tako, kako god bilo značenje ovog ploda, ono je vezano za Evu. I to je pitanje koje se postavlja u ovom odlomku, što je to vezano za Evu, što je privuklo nju kroz stablu koje je moglo proizvesti plod. Znači, Adam nije uzeo taj plod direktno od zmica, zapravo nije mogao. On je to uzeo od Eve. Zašto on to nije mogao uzeti od zmica direktno? To je pitanje. Zašto zmijac nije pokušao kušati Adama sa istom informacijom? Dopustite da pročitam nešto iz pisma koje nam može pomoći. Takav je put preljubnice, najede se, obriše usta i veli nisam sagriješila. Tako mi vidimo da jesti plod je povezano sa preljubom i naravno Adam nije mogao počiniti preljub sa zmicem. Tako mi ovdje imamo Evu koja je uzela grijeh i onda je rekla, dragi, ovo je dobar plod i onda je Adam Sevom sudjelovao u tom grijehu. Htio bih nešto dodati, oprostite što se ubacujem, ali pismo, vi znate, u postanku 5. poglavlje kaže da ih je on nazvao Adam. Tako i Adam i Eva su nazvani Adam i imali su isto ime. Ali nakon što je Eva začela, onda je bilo rečeno, Adam ju je nazvao Eva, što znači majka svih živih. Majka svih živih, tako iz Eve. Govorili smo o zmicu i Evi, Adamu i Evi, i da njezino ime, znači majka svih živih, tako obojica su imali nekakvu vezu, njezino ime nešto znači i nigdje u pismu ne nalazimo da je Adam majka, odnosno otac, malo sam se zabunio, otac svih živih. To nigdje ne nalazimo. Prema tome, već tu možemo vidjeti, kao što si ti rekao, da je nešto tu fokusirano na Evu. I koliko je to zanimljivo, jer Eva, ona je majka, u određenom smislu naćemo dvije linije sjemena. Adam očito nije mogao biti i vidjet ćemo što će se ovdje dogoditi. I čak u postanku 6. poglavlje nalazimo da su sinovi Božji gledali na kćeri ljudske. Opet dvije